mogu postići vrhunac, ali ne penetracijom. To će reći velika većina žena. Koje su tvoje opcije kao muškarca koji želi voditi u vezi i u spavačoj sobi u ovakvoj situaciji? Ja sam Gordana i radim s muškarcima poput tebe, kojima je važno da su i u ljubavi i u intimnosti zadovoljni kao što su uspješni na ostalim životnim poljima. I jasno mi je da prilikom penetracije imaš očekivanje i želju i važno mi je da znaš, da osvijestiš da je jedina struktura u tijelu žene koja ovo može omogućiti zapravo njezin klitoris. Iako govorimo o penetraciji. Pa krenimo od klitorisa kako bi ovo razjasnili. On nije samo glava klitorisa, što prvo pomislimo na spomen klitorisa. On zapravo ima produžetke, ima 2 kraka koje se šire na stidne usne. Osim toga imamo dio klitorisa koji ulazi unutra, prema unutrašnjosti vagine. I sad kad znamo da imamo ga u svim smjerovima, to nam je jako važno. Samo je jedan mali dio žena, manji dio žena, koji može stimulacijom isključivo penisom prilikom penetracije doživjeti vrhunac. Dakle, to može samo manji dio žena. Zbog anatomije svog tijela, svog klitorisa i tako dalje, ali ne zaboravimo da svejedno tu dolaziš u dodir s ovim vanjskim dijelom klitorisa, iako se radi o penetraciji. Ok, jedan manji dio žena ovo stvarno može. Što je s ovim drugim, daleko većim dijelom žena? Dakle, kada govorimo isključivo samo o stimulaciji penisom, to jest o penetraciji, u ovom slučaju to neće biti dovoljno. Ove žene zapravo trebaju dodatnu stimulaciju koju bi opisala kao trljanje, čiji ritam, dinamiku, snagu će ti otkriti žena, trljanjem ovog vanjskog dijela ili glave. I na koji način ovo možeš učiniti da bi vodio partnericu u tom smjeru da postigne vrhunac, iako to nije glavni cilj pravog seksa s ljubavnom energijom, međutim znam da ti je važno ovo razumjeti kako bi mogao voditi. Koje su ti opcije? Prva opcija koja se tu nameće je ta da se ostvari kontakt između tvoje stidne kosti i glave klitorisa. Zamislimo da su ova tu ispupčenja na mojoj ruci da su stidne kosti. Dakle, kod žene ovdje blizu stidne kosti glava klitorisa. I ako možete ostvariti ovaj kontakt, ti možeš stimulirati ženu. Kako? Pa tako da je žena na tebi. I u ovom slučaju naravno ona diktira dinamiku, ona diktira sve pokrete i ona sebi omogućava to izvanjsko trljanje ovih ovdje dijelova u tom slučaju, tih krakova. Stanimo ovdje. Ove žene kažu da one ne mogu postići vrhunac penetracijom. Zašto? Pa zato što one poznaju onaj klitorisni vrhunac koji je stvarno vrlo, vrlo intenzivan. Međutim, ovaj gdje žena ima 2 u 1, ima tebe u sebi, što je nezamjenjivo, dakle, događa se penetracija. S druge strane, paralelno, ima ovu stimulaciju klitorisa, bilo glave, bilo ovoga ovdje, i onda je to totalno jedan drugačiji osjećaj, koji nije tako snažnog intenziteta, ali je izuzetno ugodan. Međutim, žene to ne prepoznaju jer je toliko drugačije i očekuju i od ovog totalno drugačije vrste orgazma isti efekt. To ne može biti. Ovo je nešto totalno drugo. I onda doista misle da ne mogu postići vrhunac. Činjenica je da mogu postići vrhunac, ako mogu klitorisni, mogu i ovaj, samo što ga ne smatraju pravim vrhuncem. Međutim, kada ti to bude jasno kao muškarcu, dakle, možeš je lijepo voditi. Predložit ću 2 konkretna primjera. Znači, jedan je taj da si ti iza žene, da su vaši gornji dijelovi tijela u uspravnom položaju,
a od koljena na niže da zapravo klečite. Što znači da si ti iza nje, da je možeš obujmiti i da i ti i ona imate poprilično dobar pristup njezinom klitorisu, što znači da ga možete stimulirati ili ti ili ona ili zajedno rukama, ili da se možete poigrati i tu uvesti zapravo vibrator, u ovom slučaju samo kao masažer, kako bi masirao ili ovaj dio ili sve zajedno, kako je god i koliko je god tvoj partnerici potrebno, da bi si olakšala dolazak do tog vrhunca, da bi ona to povezala i rekla ok, ovo je pravi vrhunac, ovo je pravi seksualni klimaks, to je to. Još je jedan jako dobar način, malo prije sam ga počela spominjati, sad ću dovršiti. Dakle, kada je žena na tebi, kada ona diktira ritam, dinamiku i na koji način će dodatno zapravo sama postići tu izvanjsku stimulaciju klitorisa, to samo na izgled čini se kao da ona sve to radi sama, međutim jako je važno da si ti taj koji i ovdje vodi igru. Da njoj daš tu slobodu, da ti pokaže kako, na koji način njoj odgovara, da je pitaš, da je puno pitaš i tražiš dozvolu za neke stvari u tim momentima za vrijeme intimnog odnosa, da, to je pravi trenutak i na taj način vodiš igru. Posebna napomena, nijedan te vibrator ne može zamijeniti. Ti si joj potreban. I ako te uz to i poštuje kako bi te mogla voljeti, onda imaš sve. Što znači ovo što stalno govorim, da ti vodiš u vezi? Muškarac vodi u vezi onda kada može donositi odluke koje su dugoročno dobre za vezu. A to doista možeš činiti onda kada imaš dovoljno povjerenja u sebe, da se možeš osloniti na sebe, da možeš riskirati i da imaš kapacitet nositi se sa svime što će to donijeti. Što god da situacija donese kada riskiraš, onda to znači voditi vezu. Na tome radim s muškarcima kroz coaching, kada se to povjerenje u sebe ustabili, pa da ti možeš riskirati, možeš donositi dugoročno dobre odluke, onda nema problema, veza će trajati. I ti ćeš biti dobro što god da se dogodi. Radi se o trajnoj promjeni i detalje programa možeš naći u opisu ovoga videa. Na ovaj način pomažem brojnim muškarcima da pokrenu novi ljubavni početak. Oni u tome uspijevaju, spajam ih sa potencijalno dobrim životnim partnericama i na taj način su mnogi ljudi započeli prave, zrele veze koje imaju smisla, koje će trajati. U svakom slučaju, želim ti puno dobrih ljubavnih odluka, a one trebaju uvažiti što je najbolje za vezu dugoročno. Vidimo se.